dan nemilosrdno odmiče. Treptaj mraka u meni tvore tjeskobnu bojazan. Premještam tišinu tješnjeg zidovima, liječeći se tako otrovnošću njene utjehe. I bezrazložno strepim. Mojim tijelom sada zapovjeda nepoznato. Pozvati da me spasiš od samoizdaje u snu. Postoji lišta što bi moglo bezbolno nam otkriti samotne zakone nesavladivih sumnji i zabluda. Proročanstvo sluha ipak ne zaboravlja. Tvoja sam usnula kći u prozoru s pogledom na jutro koje mi oči ne upozna.